Na TradingView idite na indikatore i potražite Volume Bubbles. Ovo je Editor's Picks indikator koji je napisao Quant Algo i nakon što ga dodate na grafikon, odmah ćete početi vidjeti obojene mjehuriće ispisane izravno na cijeni. Ovaj indikator je vrlo zanimljiv jer vam pomaže uočiti statistički važan volumen izravno na grafikonu, umjesto da vas prisiljava da stalno gledate prema dolje na osnovnu ploču volumena. Ovaj video može biti malo dosadan jer ću detaljno objašnjavati indikator, njegove postavke i slučajeve upotrebe, tako da možete povećati brzinu videa ako želite. Sada shvatimo što ovaj indikator zapravo radi. Ovo nije samo normalan indikator volumena koji baca nasumične oznake na grafikon. To je višeslojni alat za volumen koji pokušava otkriti statistički značajnu trgovačku aktivnost. To čini koristeći prilagodljive percentilne pragove kroz više razdoblja povratnog gledanja, a također to kombinira s analizom delta volumena. Jednostavnim riječima, pokušava vam pokazati kada volumen nije samo visok, već neobično važan u usporedbi s nedavnom tržišnom aktivnošću. I to je važno jer jak volumen često može biti povezan s probojima, preokretima, ubrzanjem trenda ili čak mogućom aktivnošću pametnog novca. Sada pažljivo pogledajte mjehuriće. Pojavljuju se izravno na određenim svijećama, a unutar svakog mjehurića možete vidjeti volumen trgovan tijekom tog vremenskog razdoblja. Ako prijeđete preko njih mišem, indikator vam daje i detaljnije informacije. Prvo što ćete primijetiti jest da mjehurići nisu svi iste veličine. Neki su mali, neki srednji, a neki veliki. Ta veličina nije slučajna. Ovisi o tome koliko je velik volumen u usporedbi s nedavnom poviješću volumena. Ako se otvorite postavke, to možete učiniti odavde. Pronaći ćete percentilne pragove koji kontroliraju ove veličine mjehurića. Prema zadanim postavkama, pragovi su 75, 90 i 97 za male, srednje i velike mjehuriće. Na primjer, ako je mjehurić klasificiran kao velik, to znači da je volumen na toj svijeći bio veći od 97% nedavne povijesti volumena. Zato što je veći mjehurić, postaje važniji. Veliki mjehurić vam govori da je aktivnost volumena na toj svijeći bila neobično jaka u usporedbi s onim što je tržište radilo u posljednje vrijeme. Ali ovo je vrlo važno. Ove veličine mjehurića su relativne, a ne apsolutne. Možete vidjeti jednu svijeću s 60.000 volumena označenu kao malu, a negdje drugdje svijeću s 50.000 volumena označenu kao srednju. To nije pogreška. To jednostavno znači da indikator uspoređuje volumen te svijeće s okolnom nedavnom poviješću volumena, ne koristeći jedan fiksni broj za sve situacije. Stoga uvijek zapamtite, ovaj indikator mjeri relativnu značajnost, a ne samo sirovi volumen. Sada razgovarajmo o bojama, jer ovdje dolazi smjerno značenje. Mjehurići mogu biti zeleni, crveni ili žuti. Zeleno znači da se povećani volumen dogodio s bikovskim pritiskom, pa djeluje kao potvrda kupovne aktivnosti. Crveno znači da se povećani volumen dogodio s medvjeđim pritiskom, pa djeluje kao potvrda prodajne aktivnosti. Žuto je drugačije. Žuto znači da je bio visok volumen, ali je postojao sukob između smjera svijeće i smjera delta volumena. Jednostavnim riječima, bilo je povećane aktivnosti, ali bez jasne smjerne sklonosti. Dakle, zeleno je bikovsko potvrđivanje, crveno je medvjeđe potvrđivanje, a žuto znači da je signal mješovit. Sada idemo u jedan od najvažnijih dijelova ovog indikatora, a to je metoda otkrivanja. Ako ponovno otvorite postavke, vidjet ćete da vam ovaj indikator nudi 4 različite metode za odabir. I ovaj dio je jako važan, jer ovisno o vašem stilu trgovanja, strategiji i vrsti podataka o volumenu dostupnih na vašem grafikonu, metoda koju odaberete može potpuno promijeniti ponašanje mjehurića. Osjećate li da svi oko vas imaju koristi od umjetne inteligencije,
ali nemate pojma odakle početi. Nemojte više čekati, počnite danas. Naš besplatni bot za trgovanje jednostavan je za korištenje, pokreće ga umjetna inteligencija i može vam zaraditi do 1% profita svaki dan. Već se pridružilo preko 50.000 članova. Sada kliknite donju poveznicu da biste dobili besplatan pristup. Ovo je vaša prilika da iskoristite snagu umjetne inteligencije i napravite korak prema financijskom poboljšanju. Prva metoda je samo volumen. Ovo je najjednostavnija. Kada odaberete samo volumen, indikator koristi sirove stupce volumena kako bi odlučio hoće li ispisati mjehuriće na grafikonu. Nije ga briga za razdvajanje pritiska kupnje i prodaje. Samo provjerava je li ukupni volumen na toj svijeći statistički značajan ili nije. Stoga je ova metoda korisna kada jednostavno želite izmjeriti opću aktivnost volumena. Na primjer, ako ste već označili važnu razinu podrške ili otpora na grafikonu i želite vidjeti je li se jaka opća aktivnost dogodila blizu te razine, ova metoda može pomoći. Također može biti korisna tijekom otvaranja sesija ili oko vijesti, gdje vas može više zanimati ukupna aktivnost nego smjerna delta. Druga metoda je samo delta. Ova je više smjerna. Umjesto da gleda ukupni volumen, fokusira se na delta volumen. To znači da pokušava otkriti je li volumen kupnje ili volumen prodaje jasno dominirao. Dakle, sa samo delta indikator će ispisati mjehuriće samo kada je smjerni pritisak statistički značajan. Ako je ukupni volumen visok, ali su kupnja i prodaja relativno uravnoteženi, tada se možda neće pojaviti mjehurić. Ova metoda je korisnija kada želite potvrdu da jedna strana zaista dominira. Na primjer, ako već imate signal za kupnju iz svoje strategije i želite biti sigurni da iza njega stoji jak pritisak kupnje, samo delta može pomoći. Ista logika vrijedi za postavke za prodaju. Jedna važna stvar ovdje je da podaci o volumenu nižeg vremenskog okvira moraju biti dostupni, jer indikator koristi te informacije nižeg vremenskog okvira za izračun delte. Treća metoda je volumen i delta. Ovo je najstroža metoda od sve 4. Ovdje oba uvjeta moraju biti jaka istovremeno. Ukupni volumen mora biti statistički visok, a smjerni volumen također mora biti statistički jak. Ako jedan od njih nedostaje, mjehurić se neće pojaviti. Stoga je ova metoda vrlo selektivna. Korisna je kada želite jaču potvrdu i želite samo najkvalitetnije signale volumena na grafikonu. To može biti posebno korisno u blizini ključnih razina poput podrške i otpora, gdje želite i jaku aktivnost i jak smjerni pritisak prije nego što postavku shvatite ozbiljno. Četvrta metoda je volumen ili delta. Ovo je najfleksibilnija i najmanje stroga metoda. Ovdje će indikator ispisati mjehurić ako je prisutan ili jak ukupni volumen ili jak smjerni volumen. Stoga vam ova metoda daje više signala na grafikonu. To je čini korisnom kada radije prvo želite vidjeti sve, a zatim sami filtrirati te signale koristeći kontekst tržišta, strukturu i vlastitu strategiju. Ako ne želite da indikator bude previše restriktivan, ova metoda vam daje više informacija s kojima možete raditi. I upravo zato je ovaj indikator toliko koristan. Ne nameće jedno fiksno tumačenje svakom trgovcu. Daje vam opcije. Ako imate bilo kakvih pitanja, ostavite ih u komentarima i odgovorit ću što je prije moguće. Ako se još niste pretplatili, pretplatite se na kanal i uključite zvono kako ne biste propustili sljedeće videe. Vidimo se u sljedećem i sretno s vašim trgovanjem.